Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli u učionicu glazbene kulture. Tema današnjeg sata je glazbeno ljeto. Nastavna godina približava se kraju i pred nama je dugo, toplo ljeto. Sigurna sam da se veselite praznicima i da ćete uživati u suncu, moru, bazenima, raznim sportskim aktivnostima i veselim druženjima sa vašom obitelji i prijateljima. Ljeto nam uvijek prolazi u nekom veselom i vedrom ozračju, a na naše dobro raspoloženje utječu i ljetni hitovi koji odzvanjaju sa svih strana. Poznajete li ljetne hitove? Znate li koja pjesma je bila hit kad ste se vi rodili? Ili kad su se rodili vaši roditelji, bake, djedovi? Danas ćemo otkriti puno toga. Na početku naše glazbene priče odvest ću vas na glazbeno putovanje u prošlost. Obitelji Horvat. Njihovu priču pratit ćemo kroz strip. Spremni? Pa krenimo. Nastavna godina je završila. Učiteljica i učenici izašli su iz škole i rastaju se. Doviđenja, djeco! Lijepo se provedite na praznicima. Vidimo se na jesen, pozdravljala ih je učiteljica. Doviđenja, vikali su učenici, mašući i pozdravljajući učiteljicu i jedni druge. Luka i Ana, brat i sestra, vratili su se kući iz škole. Kod kuće su ih čekali roditelji sa iznenađenjem. Iznenađenje, vikao je tata, vodimo vas na glazbeno putovanje u prošlost. Luka i Ana bili su oduševljeni. Na glazbenom putovanju pridružili su im se djed i baka. Pripremili su grickalice, upalili su svoje veliko kućno kino i putovanje je moglo početi. Prvo putovanje vodi nas u davne 60. 20. stoljeća, rekao je tata. Tada se rodio vaš djed, rekla je mama. Poslušajte koja je pjesma bila ljetni hit te godine. '1967. godine slavna američka soul pjevačica Aretha Franklin otpjevala je pjesmu Respect, koja ne samo da je postala glavni hit, nego je preko noći postala jedna od najznačajnijih pjesama svih vremena. Aretha Franklin bila je poznata kao kraljica soula, a njen glas je imao raspon od 4 oktave. A za svoje virtuozne izvedbe osvojila je čak 19 gremija. Ako niste znali, gremije je najznačajnija glazbena nagrada na svijetu. Pjesmu Respect poslušat ćemo u izvedbi slavne pjevačice i glumice Jennifer Hudson. This is a man's world. This is a man's world. But it wouldn't be nothing without a woman
A sada putujemo u 70. rekao je tata. Tada se rodila vaša baka, nadovezala se mama. Te godine sve top ljestvice osvojio ovaj hit. Pjesma Joy to the World proslavila je grupu Three Dog Night i 1971. dovela ih na vrh svih top ljestvica. Ta pjesma se godinama izvodila čak i na velikom finalu američkog Superbowla. Zanimljivo je da je pripjev te pjesme upotrijebila slavna Mariah Carey u obradi božićne pjesme Joy to the World. Oh.
Ana i Luka su uživali. Nestrpljivo su iščekivali nastavak glazbenog putovanja. E, a sada putujemo u slavne 80. rekao je djed. Tada je rođen vaš tata, dodala je baka. 80. su godine s najboljom glazbom u povijesti. ...1989. godine pjevač i skladatelj Richard Marx osvojio je publiku cijelog svijeta prekrasnom pjesmom Right Here Waiting. Marx je bio toliko izvrstan glazbenik da je između 1987. godine i 1994. godine imao čak 14 pjesama u vrhu svjetske top liste. Pjesmu Right Here Waiting poslušat ćemo u obradi Voice Avenue. Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next and never, then how can we say forever? Took for granted all the times that I thought would last somehow. I hear the laughter, I taste the tears, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? You've got me going crazy. Thank you.
waiting for you. Hey everyone, thanks so much for watching. You can listen to that song on our acoustic covers playlist on Spotify and Apple Music. Just use the link in the description or click one of the on-screen cards. Thanks again. A sada vas vodimo u 90-te, rekla je baka. Kada se 1993. rodila vaša mama, ovaj hit je odzvanjao sa svih strana, objasnio je djed. Britanska reggae grupa UB40 osvojila je svijet brojnim hitovima tijekom 80. i 90. 1993. godine njihova pjesma Falling in Love with You bila je pravi hit hitova. Zanimljivo je da je grupa UB40 među rijetkima koji danas nastupaju u originalnoj postavi. Članovi grupe su stalni i nisu se mijenjali, što i nije baš često u popularnoj glazbi. Wise men sin, only fools rush in, but I can't fall in love with you. Like the river.
glazbeno putovanje obitelji Horvat je završilo. Divno su se zabavili. Na kraju su zapjevali i zaplesali uz poznate svjetske hitove. Luka i Ana dobili su mali zadatak. Za sljedeće glazbeno putovanje u prošlost moraju otkriti koje su pjesme bili hitovi kada su se oni rodili. Luka i Ana oduševljeno su prihvatili zadatak. Dragi učenici, nadam se da vam se svidjela priča o obitelji Horvat. Pripremite zadatak i tijekom dugih ljetnih praznika priredite svojim ukućanima isto ili slično iznenađenje. Otkrite hitove koji su bili na vrhu top ljestvice kada su se rodili vaši roditelji, baka, djed, teta, ujak, bratić, sestrična ili bilo tko od vaše obitelji. Pripremite im glazbeno putovanje u prošlost. Iznenadite ih nekim kvizom, plesom, karaokama, glazbenom večeri pod zvijezdama ili sličnim aktivnostima. Na ovim poveznicama ili QR kodovima možete pronaći hitove od 1965. godine do danas. Također, u Google tražilici možete pronaći puno zanimljivosti o glazbi iz prošlosti i razvedriti svoje ukućane. Razveselite i njih i sebe i uživajte. Dragi učenici, želim vam da provedete nezaboravno ljeto, da se dobro odmorite, ali i puno družite sa svima koji su vam dragi, da puno uživate i da se beskrajno smijete. I naravno, da budete zdravi. Do sljedeće školske godine šaljem vam lijep pozdrav. Doviđenja!